Nakon 30 godina provedenih u autoprijevozništvu, Ivan Jadan odlučio je krenuti nekim drugim vodama. Na nagovor prijatelja, Ivan, inače po struci cestovni tehničar, otvorio je tvrtku koja se bavi proizvodnjom i prodajom metalnih proizvoda za građevinarstvo. Čovjek s kojim sam prije poslao me nagovorio na to iz Zagreba, da ide tu proizvodnju jer nije bio zadovoljan sa uvozom. Trnovito je krenulo, nisi poznao tu materiju s kojom radiš, ali uz vrijeme i puno muke i truda, sve se shvatilo i ide. Poduzetniku i hrvatskom branitelju pomoglo je i Ministarstvo branitelja putem mjere kreditiranja malog i srednjeg poduzetništva. Ivan je putem programa Lokalni projekti razvoja poduzetnik branitelj podigao kredit na 50.000 eura, koji ministarstvo subvencionira s 2% kamatne stope. Predo što sam radiš, samo kažem da je više posla, da je veći obim posla. Sa naplatom ja trenutno nemam problema, sve to ide u primjerenim rokovima. Kako bi im osigurao određenu egzistenciju, ovaj je branitelj u vlastitu proizvodnju odlučio uključiti i dvojicu svojih sinova. Nakon završene škole, Ivanov mlađi sin svoje prvo radno mjesto pronašao upravo u ovoj radionici. Nakon završetka srednje škole za tokara, ukazala mi se prilika da radim kod tate. I pošto je tata poduzetnik, krenuo sam raditi kod njega. S početka sam radio, pomagao mu ovo ovako onak i sad sam stalno zaposlen. Sad mi je super raditi, super se slažemo na poslu. Iako nije ni u snu sanjao da bi se bavio proizvodnjom metala, Ivan ovaj posao danas ne bi mijenjao ni za što. Osim sigurne mjesečne plaće, posao mu je donio i neprocjenjivo svakodnevno druženje sa sinovima.